Talent, karizma, suvereno vladanje pozornicom samo su neki od kriterija koje moraju zadovoljiti kandidati novog talent showa. Naime, Story traži novu hrvatsku pop zvijezdu. Pobjednik natječaja dobiva nagradu za zvijezdu u usponu, predstavljanje javnosti u tjedniku Story i pjesmu u produkciji Borisa Đurđevića. Obzirom da ne znam za koga pišem pjesmu, tako da mi je teško i ne mogu to baš na pamet raditi, ali recimo da sam na pola puta, da imam nekakvu ideju kako bi to trebalo zvučati u nekakvoj pop formi, ali ne znam da li će biti žensko, da li će biti muško, nemam pojma, tako da u svakom slučaju tekst nisam ni počeo. No prijave su već počele. Kako kaže stručni žirim, sve vrvi od talenata. Ako se još niste ohrabrili, vremena ima. Do 22. svibnja možete objaviti svoje glazbene uratke s instrumentalnom pratnjom ili bez nje na internetskoj stranici Story Pop Zvijezda. Najljepše u svemu tome jeste što kolonija pobjednika ili pobjednicu vodi na svoj koncert nekakav ljetni. Međutim, neće samo stati na stage, nego će morati proći čitavu onu karavanu koja je u biti najljepša i najdraža. Imamo plesača, plesačica, uvijek je dobro druženje, uvijek je strka, vika, smijeh, tako da, evo, veselim se i tom trenutku. Put do toga neće biti lak. O daljem plasmanu 20 kandidata koji uđu u finale sudit će posjetitelji internetske stranice i stručni žiri. Indira tvrdi kako će ona biti onaj popustljiviji dio tima, dok Dalibor Petko zagovara onu strog, ali pravedan. Pogledao sam neke radove i zaista sviđa mi se što je sve dosta raznovrsno. Neki pjevaju eurovizijske pjesme, neki pjevaju Adele, neki pjevaju domaće pjesme Džibonija. Ono što pak producent Boris, kada je odabir pjesama u pitanju, savjetuje kandidatima je to da ne budu presamouvjereni te da biraju pjesmu koja odgovara njihovu vokalu. Ti klinci zavedu se svojim osobnim preferencijama, tipa volim Beyoncé, sad ću pjevati neku pjesmu od Beyoncé, na kraju to ispadne jako loše. Ako želite biti među 20 raspjevanih slavuja ili još bolje među prvih 5, skupite hrabrosti, trkom ispunite prijavnicu. Svi koji ste talentirani, svi koji ste gladni slave, koji ste gladni da pokažete što znate, svoje glasovne sposobnosti. Dragi moji, popzvijezda.story.hr, prijavite se i dođite, bit će nam super. Uskrat.